Dragi gledatelji, dobrodošli nazad u Zapadnu stranu. Održana je danas konferencija za tisak, na kojoj je predstavljen program Kino History, Kino Histri, koji nas očekuje od petka u Arheološkom parku Nezakci. Što su nam sve pripremili za ovu godinu, na jednu od najčarobnijih pozornica u Istri, saznali smo od direktorice turističke zajednice općine Ližnjan, Natali Palko Zirdum. Posebna draž vidjeti takve filmove na zaista velikom platno i to ni manje ni više nego na arheološkom lokalitetu Nezakci. Oni koji su bili u Nezakciju dali povodom predstava koje smo tamo održavali ili na razgledavanjima koje smo isto organizirali ili možda u svom vlastitom angažmanu čisto prošetati, znaju kako je jedna posebna energija na tom lokalitetu. Time što smo pridodali sedmu umjetnost, nismo poništili tu energiju koja zaista zrači na tom lokalitetu, nego smo doživjeli prošle godine kada su se projekcije održavale nešto zaista fantastično. Znači, ljudi su bili oduševljeni, feedback je bio takav da smo odlučili nastaviti sa tim projektom i nastavili smo eto ovaj vikend od petka 16. kolovoza pa sve do nedjelje 18. kolovoza, tri večeri, tri filmska naslova. Koji su to naslovi i kako ste upravo te naslove odabrali? Dakle, prošle godine imali smo odličnu suradnju sa Pula Film Festivalom gdje su nam oni predložili određene filmske naslove te smo zajednički ih izabrali, naravno na njihovu sugestiju. A ove godine predložili su nam gospodina Rafelića. Gospodin Rafelić je zapravo filmski povjesničar koji nam je predložio koje naslove prikazati, da opet postoji jedna poveznica sa prošlogodišnjim filmovima. Eto tako, prošle godine smo zadnju večer prikazali film 300. A nažalost, kiša nas je bila spriječila negdje nakon polovice filma. Koliko je bilo atraktivno gledati taj film, dokazuje činjenica da su ljudi pod kišobranima ili su prekrili glave sa jaknama i gledali dalje film, no tehnika na kraju je morala odustati jer nije se moglo pokisnuti. Ove godine otvaramo filmske večeri sa nastavkom filma 300. Radi se o filmu 300 Uspon carstva. Drugu večer imamo, pa recimo onako jedan most u zadnju večer, jedan onako prijelaz. Radi se o filmu Percy Jackson i Olimpijci, Kradljivac gromova. U stvari to je jedan fantasy film isto koji spaja moderno doba sa grčkom mitologijom gdje je Percy Jackson u stvari polubog. A što će on raditi, koga će spašavati, to će se otkriti u subotu 17. kolovoza. Kako sam rekla da je taj film zapravo most u zadnju večer prikazati će se filmski junaci koji obožavaju ne samo najmlađi, nego mislim sve dobi vole Asterixa i Obelixa. Dakle, simpatični Asterix i Obelix u nedjelju na filmskom platnu veličine 4,5 sa 8 metara. Sinkronizirani crtić na hrvatskom, titlovi naravno će biti na engleskom za strane posjetitelje. Eto, svi su dobrodošli. Ulaz se ne naplaćuje, znači niti jednu večer, osigurano je 100 stolica, no kao i prošle godine i ove godine pozivamo sve da ponesu sa sobom, da li ležaljke, stolice rasklopive, šugamane, ko šta voli. I naravno neka uzmu sa sobom hladne napitke, frižiderčiće, grickalice, tamo ima mjesta, mogu se ugodno raskomotiti i pogledati odlične filmove. Tematikom su filmovi vezani jako uz prošlost, ajmo reći baziraju se na povijesti, ali malo animiranoj, što malo izmišljenoj, tako da nekako jako dobro se uklopilo u te prostorne zakcije, ipak je to arheološko nalazište, pa vraćamo se stvarno u prošlost. Pa da, zapravo tema se nametnula iz razloga što se i tamo prikazuju, iako nitko ne kaže da tamo možda ne bi bio dobar festival, ne znam, horror filmova, nekih SF filmova i slično, upravo zbog tog ambijenta koji može biti i zastrašujuć. Znači, cijeli taj ambijent, cijela ta kulisa Nezakcija je vrlo zahvalna i može se poigravati sa raznim tematikama. Ovo nam je bilo nekako logično da će se takvi filmovi prikazivati i upravo su se takvi izabrali. U stvari, kao što sam rekla, taj ambijent trpi razne tematike,
a i sam naziv jednostavno je bio tako ono prijemčiv, kino history ili kino history, mislim da je bio nekako logičan slijed da se ide u tom smjeru. Jedan od najznačajnijih nalazišta u cijeloj Hrvatskoj, sudit ću se reći, nalazi se upravo u vašoj općini. Zanimljivo je stvarno što Nezakci nije toliko istražena, stvarno je jako, jako bitan. Znamo kako su histori zapravo zadnjeg njega izgubili. Sve su pustili, ali Nezakci nisu dali. Po stvari, evo sad kako ste rekli i za taj poraz Histra, u stvari tamo se odigrala ta odlučujuća bitka 177. godine prije Krista, koju smo 5 godina za redom prikazivali, znači oživljavali je u predstavi Epulon, kralj Histra. Ove godine se ta predstava neće odigrati, malo smo dali prednost 7. umjetnosti, no imati ćemo punktove. Ali evo da prvo odgovorim na vaše pitanje pa ću se onda vratiti na punktove. Histri su, kad su oni pokoreni sa jednom strašnom pričom koju je opisao Tit Livije, dakle povjesničar, gdje nakon što više nisu mogli zbog nedostatka vode koju su im Rimljani spriječili, nisu se mogli odupirati rimskoj vojsci, oni su odlučili svoje žene i djecu ubiti, raskomadati i baciti preko zidina, te su sami vojnici zajedno sa svojim kraljem Epulonom izvršili samoubojstvo i bacili se preko zidina. Znači, to je onako jedna teška priča i uglavnom u predstavi kada se prikazuje baš taj trenutak, osjeti se onaj neki muk, jedna tišina i taj neki ponos koji svi osjete prilikom tih riječi kada kažu da Histar nikad neće biti rob, ovo će njemu biti grob. Svi ti zvukovi mačeva i hladnog oružja u stvari moći će se čuti kroz ove filmove i moći će se osjetiti ta jedna težina i ta jedan muk koji se zaista tamo i odigrao sa takvim zvukovima. Oživit ćete isto u punktovima upravo i taj dio priče Nezakcija. Jedno, ajmo ja ću reći, primitivno pleme koje je, ako ništa drugo, znao se boriti i znao je reći ne Rimu jako, jako dugi niz godina. Tako da stvarno su bili ponosan narod. Bili su ponosni, ne možemo reći da su bili primitivni. Dakle, Histri su bili vrlo, vrlo za svoje doba napredni. Čegavi. Da, definitivno. Oni su zapravo Rimljanima smetali jer su bili pirati. Znači, oni su napadali rimske brodove koje bi opljačkali i zato je nađeno isto mnogo bogatog nalazišta upravo na Nezakciju, jer u konačnici sve što je pronađeno na tom arheološkom lokalitetu bio je povod otvaranja arheološkog muzeja Istre. Histri kao takvi znali su tkati, znali su bojati tkaninu, šivali su, imali su taj neki, nazovimo isto i primitivan tkalački stan. Histri su spravljali pivo, volili su oni i popiti, što se isto zna iz tih zapisa. U konačnici postoji isto jedna priča gdje su Histri napali jedan rimski tabor. Onda su oni, Rimljani su se sakrili i u međuvremenu Histri su vidjeli da je tamo bila gozba, znači bilo je za popiti i pojesti, oni su se najeli, napili su se, Rimljani su ih zatim iznenadili, poubijali su ih, a Epulona su pijanog stavili na magarca i poslali ga u Nezakciji. Tako da u stvari, ne zna se točno ime Epulona, nego se kaže da je Epulon u stvari bi bilo kao Pijandura. Ime, da, tako je, pijana budala, pijandura, takvog tipa nešto, ne? Ne, kad se vraćamo u prošlost, nađe se stvarno zanimljivih detalja. Vi ste stvarno pokušali oživjeti taj jedan dio prošlosti. Kako su bile reakcije ovih 5 godina ljudi kad su došli u Nezakci po noći, vidjeti sve to? Koji je bio feedback? Bilo je odlično. Dakle, sve to zaista ne bi moglo biti tako kvalitetno da nemamo to odlično partnerstvo s Arheološkim muzejem Istre. A jako veliku ulogu je definitivno odigrala gospođa Kristina Mihovilić, koja je bila voditelj odsjeka prapovijesti pri Arheološkom muzeju Istra i koja nam stvarno dala naputke, uputila nas kako što bolje prikazati, na koji način to izraditi i kako u stvari ispričati cijelu tu priču. Jer svi ti glumci i statisti koji se nalaze na tim punktovima, oni govore o činjenicama. Znači,
nije to čisto ono kao zabave radi, sad ćemo mi nešto malo pročitati i eto, kao, ko će to provjeravati. Ne, nikad ne znate tko vam je u publici i interpretatori u stvari nose veliku odgovornost što će reći i na koji način. Oni moraju reći točne podatke, moraju zainteresirati sudionike, privući ih i na kraju krajeva potaknuti da dalje istražuju vezano za tu temu. Osim Kristine Mihovilić, Marina Sršen, kostimografkinja, koja je i dizajnirala i modelirala kostime, radila ih je po uzoru na situle. Dakle, gospođa je sa situla skidala odjeću kako je bila nacrtana, istraživala je koje boje su koristili prilikom bojanja tkanina i znači na taj način je u stvari napravila što vjernije kostime, da oni stvarno drže vodu, da se tako izrazim, znači da bude sve to povezano. Imali smo čak jedne godine situaciju gdje smo napravili jedan plakat gdje smo bili svi oduševljeni kako je dobar i tada nam je Kristina Mihovilić rekla: ne, takav mač Histri nisu koristili. Ok. Mi smo ga dizajnirali drugačije. To hoću reći, zaista se pazi na sve detalje i ovo je u stvari jedna vrsta, pa recimo onako, zavičajne nastave za sve uzraste. Na ovaj način u stvari svi mogu zapamtiti to razdoblje, mogu zapamtiti lakše i godine i što je bilo neophodno tada, znači što se jelo, tko se s kim borio, zbog čega, koje su bile tehnike, ko je koga porazio. Mislim da tu i kako najmlađi tako i odrasli mogu zapamtiti neke stvari možda lakše nego iz šturih podataka, gomilanje mnoštva informacija koje se zaborave netom nakon, ne znam, ispita i slično. Jedan od glumaca koji od samih početaka uključen u projekt Nezakcija je Šandor Slatski. Otkrili smo od njega na koji će nam način oživjeti priče stare preko 2000 godina. Ove godine nešto mijenjamo. Mi smo već 5 godina za redom izvodili predstavu Epulon kralj Histra. Ove godine smo odlučili to malo promijeniti. Nećemo imati predstavu ove godine, daćemo više prostora filmu. No i dalje ćemo oživljavati povijest kroz razne punktove na kojima će ljudi, posjetitelji moći vidjeti i stvarno doživjeti kako su Histri nekada i živjeli i ponašali se i kako su oni izrađivali i svoje oruđe i keramiku i odjeću na kraju krajeva, ali i oružja. S obzirom da ste duži niz godina u cijeloj priči, što ste vi otkrili zanimljivo vezano uz Nezakciju, uz Histra? Meni je jako bilo zanimljivo, u stvari ja sam bio na jednom od onih punktova koji se predstavljaju božanstva i u stvari sam otkrio da jako puno imena koje mi danas više naravno ne koristimo su asonanca, nekako je zvučno kao sa onim imenima od Histra. Recimo, postojalo je osobno ime Pola, kao što je naša grad Pula, ne? Još neke zanimljivosti možda? Ima ih jako puno u stvari. Oni su bili jedan iznimno prošireni i raširen narod koji su bili relativno organizirani u njihovoj neorganizaciji, da tako kažem. Oni su dalje bili barbari, klanski su živjeli, ali su bili vrlo dobro organizirani i bili su jedan narod, bili su Histri. I zanimljivo je to da su imali iste običaje, ista božanstva. Nažalost, oni nisu nam pustili nikakav pisani trag, ali stiglo nam je kroz Rimljane koji su ih poslije pokorili i osvojili, preko njih su nam stigle nekakve informacije o njima. Ko su zapravo Histri? Dobro pitanje. Dobro pitanje, u stvari možda ja nisam ni prava osoba za pitati tako nešto, ali evo... S obzirom da ste utjelovili jedno god, pa ovaj... Histri smo svi mi u principu, danas bi se to moglo tako reći, no nekada su oni bili autohtoni narod koji žive na ovim prostorima, koji je dao ime našem poluotoku. Oni su nešto asimilirani sa strane Rimljana, a nešto su naravno ubijeni tijekom tih ratova protiv Rimljana. Je li istina ona priča 177. godine prije Krista, Epulon, koji je da li bio previše pijan ili jednostavno nije imao više snage se boriti? Pa u stvari ono što mi znamo je da su Rimljani skrenuli tijek rijeke i tako ih pustili Nezakciji bez vode. I u stvari zbog toga je Nezakcij kapitulirao. Sad koliko je to istina? Pa vjerojatno da, u stvari. Zato što oni su i dalje bili barbari koji su pljačkali grčke brodove, oni su bili gusari na moru. Zato u stvari Rimljanima su bili trn u oku u principu.
Zanimalo nas je koja je bila ideja vodilja kad se osmišljala predstava. Pa ideja je bila u stvari da približimo sve to ovih Istre koje su tako daleko unatrag u povijest ljudima iz današnjice u principu. Predstava, nismo mogli puno se igrati sa predstavom samom, zbog toga što ona je pisani tekst. Ona postoji, ona je takva i tako smo je uprizorili, no sa raznim punktovima smo pokušali to približiti ljudima. Tako da smo naravno mi bili u tim histarskim nošnjama, imali smo raznu rekvizitu kojima smo direktno pokazivali ljudima i tako im dali direktan uvid u njihov život. Koliko se bazirate stvarno na činjenicama kad prikazujete, barem oni dijelovi činjenica koji se mogu još dan danas otkriti? U predstavi nemamo provjerene činjenice, u principu je predstava je pisana 1900. neke, a što se tiče tih punktova, tamo stvari baš pričamo o povijesnim činjenicama. To su stvarno izvučene stvari iz knjige Kristine Mihovilić. Što ćemo sve vidjeti, zapravo koji su ti punktovi koji ćete nam pokazati? Ima jako puno punktova, mi iz godine u godine variramo u stvari. To nam ovisi o puno toga, ovisi o prostoru, ovisi o rasvjeti, ovisi o broju ljudi koji su angažirani u svemu tome. No evo, sigurno će biti punkt sa božanstvima i zanimljivim imenima iz tog doba. Biće punkt sa keramikom, kako se zađivala keramika, i sigurno jedan od punktova bit će oružje, oliti replika od naravno njihovih originalnih oružja koje je izradio Luka Valković. Odličan dečko koji se bavi kovanjem na hladno i koji izrađuje i u stvari i oružje i odjeću i kacige za gladijatore, gladijatorske igre koje imamo u Puli. Dakle, jako talentirani dečko koji je to sve nekako povijesno rekonstruirao i izradio. Replike su onako vjerodostojne onim što se pronašlo. Vjerodostojne onim što se pronašlo, vjerodostojne onima što nam je stiglo kroz pisani trag od Rimljana, ali naravno tupa s oružjem. Iskušano. Ne, provjereno. Zato pitam, znači, jedna zanimljiva priča koja nas vraća jedno 3000 godina u prošlost. Pa da, skoro 3000 godina u prošlost, tako je, da. Zanimljiva priča koja će sigurno oživiti to mjesto, to nalazište, koje nije baš u centru Pule, nije baš u centru nekakvom turističkom, međutim, jako je zanimljivo i trebalo ga više viralizirati. 5 godina prošlo, pretpostavljam, jako veliki broj ljudi. Koje su reakcije kad se dođu na akciji, kad se vidi što ste napravili? Na kraju krajeva pogledati film pod takvim nebom. Pogledati film pod nebom, pod zvijezdama je uvijek jako emotivno. To znamo i po Puli, po Pulskom filmskom festivalu. Uvijek je drukčiji doživljaj jedan. Nezakci je posebna zbog toga što nosi cijelu priču našeg poluotoka. I tamo počinjemo, tamo su stvarno naši korijeni i to sigurno daje još jedan dodatni ugođaj i atmosferu samo tome. Tko je se uključen u ovu priču oživljavanja Nezakcija? Pa uključen je sigurno djelomično Istra in Spirit koji je i uprizorio tu predstavu jako dugo godina. Petra Blašković kao režiserica je to režirala 5 godina za redom. Ove godine se bavi time da će punktove nekako urediti i složiti. A zanimljivo je to da će nam doći i udruga iz Trsta koja se bavi oživljavanjem povijesti. Oni u stvari oživljavaju keltsku povijest, ali su velike zaljubljenici u Histre i oni se zovu AS Torkoi. I dolaze već 3. godinu za redom, u stvari oni donose originalno isto tako odjeću i oruđe iz toga doba. Kažem originalno zbog toga što oni stvarno izrađuju te stvari po načinu kako se nekada izrađivalo. Osim što je predivna lokacija Nezakcija zanimljiva nama, domicilnom stanovništvu, privlači sve veći broj stranih posjetitelja. Iz turističke zajednice općine Ližnjan razmišljali su i na njih kad su s Hrvatske stavili i engleske titlove. Mi kao turistička zajednica mi moramo stvarati programe za goste. Osim što moramo stvarati programe za posjetitelje, mi ih moramo raditi na način da to prihvaća i lokalna zajednica. Jer bez sinergije sa lokalnom zajednicom ne možemo ponuditi niti kvalitetne proizvode prema vani. U konačnici lokalna zajednica je sam svoj promotor, ne? Prva dva filma jesu na engleskom jeziku, pa iz tog razloga nemamo druge titlove, titlovi su na hrvatskom. A kako je crtić sinkroniziran, zato se stavljaju titlovi na engleskom kako bi se olakšalo i stranim gostima. Što se tiče broju gostiju ove godine, što možemo reći, kako funkcionira u općini? Pa evo, u 7. mjesecu kao i cijela Hrvatska svi smo bili onako zapanjeni i kao gledali smo, ok, mislim, realnost dolazi na svoje i takav jedan enorman rast koji je išao iz godine u godinu jednostavno nije bio održiv i treba se tržište malo pretumbati, posložiti i da ostanu kvalitetni smještaji. Ono što bih napomenula, mislim da veliku ulogu su odigrali svake godine novi brojevi kreveta,
Činjenica da je i taj val legalizacije objekata isto dao danak. Zašto danak? Zato što je veliki broj objekata koji su se legalizirali ishodovalo rješenje o kategorizaciji i samim tim se povećao broj kreveta. Veliki broj kreveta svake godine, na primjer ove godine imamo preko 300 novih kreveta bespomoćnih, a na području cijele općine imamo negdje oko 4200 kreveta, opet bespomoćnih kreveta, a nemamo niti toliko stanovnika na području cijele općine. Dnevno je otprilike prijavljenih gostiju, znači mi smo svi svjesni da uvijek postoji jedan dio koji nisu prijavljeni, a to se rješava sa turističkom inspekcijom, bude oko 3600 prijavljenih turista. Mora se znati da je to zaista velika težina, veliko opterećenje infrastrukture i da jedan veliki rast svake godine smještajnih kapaciteta ne može biti održiv. Veliki broj kreveta, ali to ne znači da će biti i veći broj gostiju. Ove godine u razdoblju od 1. siječnja pa do 10. kolovoza prema sustavu e-vizitor bilježimo 6% više dolazaka i 1% manje noćenja u odnosu na 2018. što u brojkama znači da je ove godine realizirano 23.983 dolazaka, prošle godine 22.662. A noćenja je 182.713 ove godine, a prošle godine je 185.295, znači razlika je oko niti 3000 noćenja, znači oko 2800 noćenja je manje ostvareno. Naravno, nama svako noćenje znači, ali opet napominjem, ne trebamo stalno slijepo gledati samo te brojke, jer je veliki broj novih kreveta, tako da to isto zaista mnogo utječe. Znači, ne trebamo se mi niti hvaliti kad imamo, ne znam, velika povećanja brojeva, a niti biti pretjerano tužni kada jesu određeni minusi, sve to ima svoje razloge. Mislim da je realnije i da je kvalitetni gledat dugoročno da postoji dobra ponuda i da ti gosti dođu i da potroše u našoj destinaciji. Mislim da je to nekako prioritet i na taj način se opet može malo i pripaziti i manje opteretiti infrastruktura, a isto tako i da lokalna zajednica, na primjer pogotovo ona koja se ne bavi direktno turizmom, da može imati dalje normalne uvjete za život. To je nekako, bi bilo onako u idealnim uvjetima. No, nadam se da će se to i kroz neko vrijeme uspjeti posložiti. Ako idemo gledati za razdoblje sada prvih 10 dana u kolovozu, tu bilježimo porast od 29% dolazaka, što opet znači da prošla su ta vremena na tjednoj varijanti, dakle smjene samo vikendima. Ližnjan isto pomalo postaje destinacija gdje su kraća noćenja po 2-3 dana, znači ljudi obično vole obići veći dio Hrvatske pa svugdje borave po 2-3 dana i onda idu dalje. Zato je i takav veliki porast dolazaka, a što se tiče noćenja imamo 1% više noćenja, dakle ove godine je stvarano 36.944 noćenja u prvih 10 dana kolovoza, prošle godine je 36.505. Što se dolazaka tiče, 4.631 dolazak ove godine, prošle godine je 3.585 dolazaka. U principu su to sve lijepe brojke, možda smo se mi navikli onako razmaženo razmišljati o dolascima i o turistima, ali općina stvarno radi jako puno i sama ponuda raste sve više i više, što možda se bazira na ono što ste rekli, ponuda, pa će onda se iskristalizirati goste koji će dolaziti. Pa definitivno da, gledajte, mislim da je veliki uspjeh ako vi imate objekte koji mogu raditi tijekom cijele godine, ne samo tijekom ljetnih mjeseci. To su sve ljudi
koji žive u općini i koji moraju živjeti cijele godine, ne samo tijekom 2-3 mjeseca za vrijeme sezone. To u stvari dolazi od toga da se ta sezona treba proširiti, da se taj pik u 8. mjesecu mora smanjiti i da nekako već to počne ne od travnja nego od ožujka i da se produži negdje do 10. mjeseca, pa svake godine da ti mjeseci, dakle razdoblje pred i post sezone, da se povećava broj noćenja i dolazaka, naravno uz uvjet da svi ti objekti rade i da nude kvalitetu kao što i nude sada. Evo, zaista sa time se možemo pohvaliti da imamo stvarno kvalitetne objekte koji nude vrlo kvalitetnu uslugu. I evo za kraj ne ostaje nam ništa drugo nego pozvati naše gledatelje ipak za ovaj vikend da se osiguraju svoje mjesto, ako niš drugo sa ležaljkama i ovim madracima. Da, definitivno, znači prostora ima stvarno mnogo, neka dođu, opuste se, vjerujem da će nas vrijeme poslužiti, do tada će se malo i temperatura će se raspriškati, biti će malo osvježenje, bar tako najavljuju, ne? No, za sada imat ćemo lijepo i stabilno vrijeme ovaj vikend. Evo, pozivam sve neka dođu i nek nam se pridruže već od 20 sati kada se otvara ulaz, kada će se oživiti povijest na punktovima, a sama projekcija filmova biti će u 21 sat. Dragi gledatelji, stigli smo na kraj ovog dijela zapadne strane. Slijede reklame i onda otkrivamo program 4. Pula Jazz Festivala, tako da ostanite u našem društvu.